Ambulanta primarne zdravstvene zaštite u Zdencima u Virovitičko-podravskoj županiji zablistala je u novom ruhu. Time je županija krenula u obnovu ambulanta i izgradnju novih. Kako zadržati liječnike u tom kraju, objasnila je obnašateljica dužnosti župana Virovitičko-podravske županije Sanja Bošnjak. Godinu dana nakon početka radova završena je ambulanta u Zdencima, ambulanta primarne zdravstvene zaštite. Predstoji nam još tehnički pregled i jedan dio opreme koji čekamo, dakle poput suvremene stolice za stomatologa, odnosno stomatologinju. I time je županija krenula u novu eru obnove zdravstvenih ambulanti, što izgradnje novih, ličit će neke i nove, što dovršetka, odnosno obnove postojećih. Ja sam evo i tu rekla, 35 godina u ovom selu se nije napravilo ništa novo od temelja do krova, a da služi široj društvenoj zajednici. Mislim da Zdenci su to zaslužili i naravno evo dobili su novu ambulantu koja će služiti za one uobičajene primarne zdravstvene preglede uz našu postojeću doktoricu ovdje ili neku sljedeću koja nekoga ko će doći. Ako nam možete više reći o samim izvorima financiranja? Dakle, izvori financiranja su Dom zdravlja Virovitičko-podravske županije, općina Zdenci i Virovitičko-podravska županija. Jedan dio sredstava za opremu je Ministarstvo zdravlja i jedan dio je Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Dakle, ukupna vrijednost je negdje oko 2 milijuna kuna za, evo vidimo i sami, lijepu suvremenu ambulantu. Ide nova ambulanta, odnosno izgradnja nove ambulante u Čađavici i na području općine Sopja, a isto tako ide obnova ambulanti koje već jesu jednim dijelom obnovljene u Gradini. Novu Bukovicu smo završili, u Orahovici je obnovljeno, zapravo u svakoj općini nešto se radi. Mi smo prijavili sada i na natječaj Ministarstva zdravlja iz EU fondova. Ukupna vrijednost je negdje oko 1,5 milijuna do 2 milijuna kuna za opremu za dom zdravlja, dakle sve postojeće ambulante i jedan dio koncesionara. To očekujemo zapravo iz EU fondova, tako da krajem ove godine da bi već bili rezultati poznati. U svakom slučaju novci nas čekaju. Kako zapravo privući mlade liječnike i medicinsko osoblje za rad u ovom mjestu? Da, nedostatak liječnika je u čitavoj Hrvatskoj. Jedan velik dio liječnika je otišao ili želi otići izvan Republike Hrvatske i to je problem s kojim se mi moramo pozabaviti. Hvala Bogu, uvijek ima nekih mladih koji su ili su vezani za ovo područje ili iz nekih drugih razloga žele doći. Još nismo u onoj situaciji kao razvijene europske zemlje kada je život na selu daleko kvalitetniji nego život u nekim većim urbanim sredinama, ali doći će i do toga. Velika Gorica ponosna je na titulu grad zrakoplovstva. Koliko grad profitira od zračne luke i koliki su gospodarski i turistički potencijali zbog izgradnje novog terminala, objasnio je gradonačelnik Dražen Barišić. Gradonačelniče, Velika Gorica, grad zrakoplovstva, što to znači? Velika Gorica je jedini grad u Hrvatskoj koji ima takvu koncentraciju zrakoplovstva na jednom mjestu. To je stvarano više od pola stoljeća. Dakle, osim zračne luke koja je najveći projekat, inače sam grad Velika Gorica je u povijesti imao nekoliko aerodroma, odnosno manjih zračnih luka koji su uglavnom bili vojnog karaktera. Za sada smo zadržali samo dva aerodroma, odnosno dvije piste i jednu zračnu luku, mada imamo jednu travnatu zračnu luku koja je također nedaleko grada Velike Gorice. Dakle, ove dvije, jedna je u Buševcu, to je travnata, imamo jednu betonsku, to je pored Zmaja, sadašnjeg ZTC-a, i ova koja je daleko najprepoznatljivija, to je uz novi terminal Dr. Franjo Tuđman, to je aerodrom zračna luka Pleso. Uz njih su se naravno izgradili mnogi drugi kapaciteti, kao što je kontrola zračne plovidbe, koja je središnje mjesto, odnosno centralna za Republiku Hrvatsku. Tu je Croatia Airlines sa svojim hangarima, odnosno sa novom putničkom zgradom koju će graditi. Tu je srednja zrakoplovna škola,
Tu je, dakle, je naš aeroklub, tu je privatna trader, dakle privatna aviokompanija koja je također iz Velike Gorice, koja je jedan od značajnijih subjekata u avioprijevozu, i naravno tu su svi oni prateća industrija koja je uz to. Sve smo to okrupnili, i naše veleučilište, dakle moram spomenuti, koje ima studij održavanja zrakoplova, i sve smo to okrupnili na jedno mjesto i povezali jednom poveljom prijateljstva za grad zrakoplovstva i grad Veliku Goricu. Mi s avionima i zrakoplovima zapravo živimo. Mi dajemo tu civilnu, ali i vojnu komponentu, zaboravio sam reći, dakle da je kod nas i vojna baza Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, i u tom suživotu sa svim tim potencijalima želimo napraviti grad zrakoplovstva onda u svojoj punini. To će u budućnosti biti uz razvoj ovih svih subjekata koje sam rekao, možda i sa muzeom zrakoplovstva, a onda nakon toga, dakle, sa jačanjem svih njih, onda možda i nekim novim projektima koje ćemo izgraditi. Koliko će onda za gospodarstvo i turizam Velike Gorice značiti otvorenje novog terminala? Jako puno. Jako puno, dakle, to je simbolika uspjeha hrvatskog gospodarstva kroz građevinu, obzirom da je to jedan prostor koji će pokazati što hrvatske ruke, odnosno glave, mogu smisliti, a ruke napraviti, kada govorimo o objektu, ali i o funkcionalnosti. To je jedan od najmodernijih čuda trenutno koje će funkcionirati negdje u ovom dijelu Europe, odnosno negdje u svijetu, kada ga gledamo, dakle, globalno. Jer on ima najmoderniju tehnologiju i on predstavlja, dakle, veliki pokazni materijal, da to tako kažem, objekat koji će dati primjer i ostalima. Nama koji živimo uz njih, odnosno uz njega i u njemu, to je, govorimo o novom terminalu, će dati jednu novu dimenziju života i naravno novi i veće poslovne mogućnosti, odnosno i posao. Puno ulažete u obrazovanje, u predškolski odgoj, otvarate i vrtiće, evo u tijeku je izgradnja vrtića u Cvjetnom naselju, integrirat ćete djecu, skupa će ići i djeca u programima koji idu sada, a i djeca s teškoćama u razvoju. Jako puno ulažemo, puno smo i uložili svih ovih prošlih godina, to ćemo činiti i narednih godina, 63 milijuna kuna, dakle, trošimo, to je jedan značajniji dio našeg proračuna za odgoj i obrazovanje iz ukupnog proračuna grada Velike Gorice, po tome mislim da smo drugi ili treći u Republici Hrvatskoj. Svake godine izgradimo nešto. Evo, izgradili smo do sada najveći jedan moderan vrtić u Velikoj Mlaki, pa smo dogradili nekoliko vrtića ovdje u samom središtu Velike Gorice, i sada počinjemo graditi još jedan veliki vrtić ovdje u Velikoj Gorici, koji će nam biti na 1500 kvadrata, dvije razine, 7 skupina. Od te 7 skupina su dvije skupine djece s teškoćama u razvoju, i time naravno radimo na inkluziji, radimo na socijalizaciji, radimo na tome i pokazujemo da smo grad prijatelj djece, ali grad prijatelj i osoba s teškoćama u razvoju, odnosno invalida. Mi želimo dati svoj doprinos novome društvu na taj način. Dakle, ulažemo u mlade, ulažemo u svoju budućnost, na taj način ulažemo i u našu Hrvatsku. Dakle, Velika Gorica mislim da može biti jedan od primjera kako se treba odnositi prema mladima. Puno se govorilo o kružnom toku kojeg ste gradili preko ovog ljeta. On je pušten u promet, evo, prije nešto više od mjesec dana. Koliko ste zadovoljni s protočnosti automobila i koji su ciljevi za dalje što se upravo cesta tiče, odnosno prometa u centru grada? Dakle, Velika Gorica se ponovno prometno reorganizira nakon puno desetljeća, obzirom da su se izgradile mnoge okolne prometnice kao što su obilaznice, odnosno autocesta, i taj tranzitni promet koji je podijeljen ili izvučen iz grada Velike Gorice ostavio je prostor za novu organizaciju prometa u samoj Velikoj Gorici. Tako da je logično da one prometnice koje su bile tranzitne brze da postanu sada spore, i da su one takozvane prijateljske naše tu friendly prometnice po kojima ćemo mi komunicirati koji živimo u gradu Velikoj Gorici. Omogućit ćemo za dolazak i ulazak, brzi ulazak i izlazak iz Velike Gorice, dakle onima koji žele ući ili brzo izaći. Međutim, sebi ćemo stvoriti jednu oazu mira, sigurnosti i ekologije, da te naše prometnice budu prije svega, kao što sam rekao, namijenjene nama, dakle pješacima, biciklistima, mlađim, starijim osobama, smirenijem jednom prometu, i to je bez semafora, i to, dakle, treba napraviti sa što više kružnih tokova. Ovaj kružni tok koji je sada napravljen, odnosno koji je izgrađen, je jedan primjer kako ćemo to u budućnosti raditi na drugim čvorištima gdje se to može napraviti. Znači, mogu Goričani očekivati u budućnosti i šetnicu, odnosno korzo? Naravno. Logika je da nakon svega toga da se negdje moramo okupljati. Mi već imamo nekoliko mjesta gdje se okupljamo, sve više nas ima.
i svakako želimo imati šetnicu i korzo kako bi na tom mjestu se okupljanjem stvarao identitet, odnosno stvarali bi se događaji. Ti događaji će biti produkt većeg broja ljudi koji će doći i pokazivanja onoga što mi Turopoljci, odnosno Velikogoričani ili svi oni koji žele doći ovdje znamo i žele pokazati i to podijeliti sa nekim drugim. Naravno da je to i veliki obrtnički, odnosno gospodarski projekt, odnosno šansa za sve one koji se bave tim poslom, da li je to od restorana, kafića, nekih trgovina ili bilo čega drugoga, dakle da se može onda i to izgraditi i to će sigurno biti popratni dio projekta, odnosno sadržaj koji će biti prihvatljivi, odnosno očekivani. Konačno su sva komunalna društva na jednom mjestu. U Goričanki kazali ste da je to jedan veliki pothvat bio. Ma jako veliki, mislim da je to povijesni pothvat, dakle Goričani znaju da je njihovo komunalno društvo 2000. otišlo u stečaj, nakon toga su naša komunalna društva podijeljeno je onda komunalno društvo na nekoliko društava i da su oni svaki na svojoj lokaciji bili u najmu. Sad su konačno pod svojim krovom i pod jednim mjestom i pod tim mjestom dakle će se odvijati komunalni sustav, odnosno život našega grada. S njega će se on generirati, odnosno usmjeravati na druge lokacije. On će biti jedno čvorište i sa tog čvorišta, osim što ćemo biti zadovoljni doći tamo, dobiti savjet, nešto pokrenuti, platiti račun. Od onuda će dakle putem novih tehnologija novi sustavi za kontrolu ili plaćanje komunalnih usluga doći kod nas u naše domove. Ali nećemo sve koncentrirati dakle samo na tom mjestu, planiramo graditi jedan operativni centar VG komunalca, planiramo završiti i opremiti naše reciklažno dvorište, odnosno odlagalište otpada, krenuti intenzivnije u primarnu reciklažu, što nam je dakle što smo već i napravili preko zelenih otoka ili dolaskom doma podjelom besplatnih kanti i naravno izgraditi aglomeraciju Velike Gorice. To je jedan veliki ogroman projekat gdje ćemo izgraditi novi pročistač otpadnih voda i kanalizacijsku mrežu u vrijednosti od 54 milijuna eura. Gradonačelniče, hvala vam puno na razgovoru. Hvala. Slavonski Brod unazad 10 godina u zaštitu okoliša uložio je više od 10 milijuna kuna. Deponij je gotovo saniran, a u pripremi je reciklažno dvorište. Tako bi Slavonski Brod od 2018. zatvorio deponij, kazao nam je gradonačelnik Mirko Duspara. U zadnjih 10 godina dosta toga ulažemo u zaštitu okoliša upravo radi jednog problema koji imamo, što možda drugi u ovoj državi nemaju, to je rafinerija, na koju mi, nažalost, ne možemo toliko utjecati. Ali evo, mi smo, što se tiče samog otpada, u zadnjih 10 godina uložili preko 70 milijuna kuna. Tako da imamo gotovo saniranu deponiju, imamo pripremljeno reciklažno dvorište za deponiju, kandidirali smo sad sortirnicu, to je vrijednost nekih 10 milijuna kuna. Uredili smo sve one pristupne ceste. Prije tjedan dana smo otvorili jedno reciklažno dvorište vrijednosti 2 milijuna i 700 tisuća kuna, a danas je bio tehnički pregled za drugo reciklažno dvorište koje je 2 milijuna i 900 tisuća kuna. Osim toga, znači, u samu sanaciju na deponiji smo uložili neki 10 milijuna kuna, znači to je u suradnji s Fondom zaštite okoliša i energetske učinkovitosti. Nabavili smo nove opreme, znači 4 nova kamiona, ali isto tako naše trgovačko društvo je nabavilo i polovnih kamiona koji su dosta dobri, znači uvoz iz Njemačke, Austrije. Imamo perilicu, nabavljena je nova cisterna za pranje ulica, tako da stvarno dosta toga se ulaže. Podijeli smo prošle godine 12,5 tisuća kanti za papir. Korisni otpad ide isto tako u vrećice, znači na kućne adrese. U najvećem naselju smo prošle godine podijelili 2500 kanti za bio otpad, tako da se i to prikuplja. I to je, ja bih rekao, jedna dobra stvar da su se građani već navikli na to. Od prije već imamo zelene otoke po naseljima, tako da smo mi u zadnjih 4-5 godina skoro za duplo smanjili količinu otpada koji ide na samu deponiju. Veći dio se znači koristi, a u isto vrijeme smo znači udvostručili količinu korisnog otpada, od papira, metala, plastike i svega onoga. Ono što je dobra stvar što se tiče reciklažnih dvorišta, da su ona postavljena, znači jedno je na zapadnom dijelu, ajmo reći grada, znači na koloniji u našoj poduzetničkoj zoni, ono je već u funkciji, a ovo drugo je na sjevernoj veznoj cesti, više znači na istok i sjever, tako da iz različitih dijelova grada se može pristupiti jednom i drugom reciklažnom dvorištu. Oni su, znači,
određeni za prikupljanje otpada koji građani prikupe u kućama, znači a pravne osobe to mogu kod ovih ovlaštenih sakupljača otpada. Obzirom na veličinu grada, broj stanovnika, postoji li potreba za možda osnivanjem još? Pa mi imamo pripremljeno, znači u samoj sanaciji otpada, mi imamo pripremljenu sad podlogu od nekih skoro 3000 kvadrata koja je izasfaltirana, spremna za postavljanje i tog trećeg reciklažnog dvorišta. Znači, reciklažna dvorišta se predviđa na nekih 25 do 30 tisuća. Mi trenutno po popisu imamo 59,5 tisuća stanovnika. Znači, ovo treće će biti na samoj deponiji. Kad se deponija zatvori, ona će vjerojatno biti pretovarna stanica za regionalni otpad koji će ići najvjerojatnije u Šagulje. Tako da, što se tiče toga, znači, mi smo spremni da ispoštujemo one odluke da se do 2018. zatvore sve deponije. Ono što bi ja još rekao vezano u zaštitu okoliša, da smo mi s drugim trgovačkim društvom, znači naš vodovod je bio nositelj projekta, IPA projekta, znači pročišćača otpadnih voda i on se koristi kao primjer dobre prakse u EU, gdje smo, znači sva kanalizacija ide preko pročišćača otpadnih voda i praktično čista voda odlazi u rijeku Savu. Ali isto tako i treće trgovačko društvo koje je zaduženo za toplinarstvo. Znači, mi smo u zadnjih 10 godina sve kotlovnice koje su bile na lož ulju prebacili na plinske kotlovnice, tako da više nemamo ni jednog zagrijavača što se tiče znači, većih kotlovnica da su na nafti ili lož ulju. Gradonačelnik Petrinje Darinko Dumbović u povodu Dana policije i blagdana Svetog Mihovila zaštitnika policije upriličio je prijam za nekadašnje i sadašnje policijske djelatnike. Bio je to, ističu petrinjski policajci, prvi prijam te vrste u upravi grada koji se može pohvaliti kako je zahvaljujući policiji drugi siguran grad u Hrvatskoj. Na samom početku, prije svega iz poštovanja prema svima vama, prema Svetom Mihovilu, prema Danu policije, želim vam ga čestitati i u ime svoga zamjenika, u ime cijele gradske uprave, evo i svih mojih najbližih suradnika i u svoje osobno ime. Mislim da je ovo jedan minimum korektnosti i poštovanja prema onome što smo svi skupa bili ovdje i kolege i na neki način kada sam odlučio da se ovdje vidimo, ide mi film. Ide film koji se vraća 25-6 godina unazad i u jednu prošlost koja je pokazala kako su se udarali temelje Hrvatske domovine i uvijek ima razgovora ko je prvi, ko je zadnji, ko je predzadnji, ko je kad ušao u tu priču Domovinskog rata. Međutim, sjećajući se s tih dana, znamo vrlo dobro što je bila policija, znamo vrlo dobro što je bio pričuvni sastav policije, znamo da smo držali i mnoge prve linije fronte i da je onda postepeno dolazilo do aktiviranja svega onoga pošto što smo bili svjedoci. Mislim da, gledajući sve vas, da možemo reći da kod stvaranja države Hrvatske smo pokazali prije svega što je trebalo raditi u obrani, ali gledajući sad dalje kroz život vidimo i nešto drugo što smo se okrenuli budućnosti koja pokazuje što je danas iz te policije stvoreno i što su profesionalni kadrovi i svi oni djelatni sastavi koji u ovom trenutku vode brigu o sigurnosti građana i svemu tome, da je ono bio dobar i temelj, ali i spoznaja i jedne bitne i značajne i trajne vrijednosti Domovinskog rata i pričuvnog sastava policije i općenito policije. Evo, to je ono što treba na glas reći, uvažavajući normalno sve ostale, jer obično ne bi volio da se politika bilo kad uključi u onaj dio koje su manje ili veće zasluge. Evo, zato smatram da i danas kao grad se možemo pohvaliti da smo, zahvaljujući policiji kao grad Petrinja, drugi siguran grad, grad koji uz ne znam, sve one preventive i sve ono što se odrađuje, da se može samo reći policiji jedna velika hvala i da ja kao gradonačelnik sa svojim suradnicima i sa svim ostalim resorima ću
biti sigurno dobar partner i da mislim da je naša suradnja uvijek bila na jednoj, možemo reći, visokoj razini i kad dobiš jednu pohvalu sigurno grada u Hrvatskoj, mislim da je to hvale vrijedno. Ne bi vam uzimao puno vremena gledajući kad vidim vas po na osobu da se sjetim nekih detalja iz samog Domovinskog rata. Sjećam se prije svega Mošenice Željka Pavlina, svoga zapovjednika, kad smo zajednički organizirali preko 180 i nešta ljudi u prvom trenutku, gdje smo svi bili u pričuvnom sastavu policije, gdje mogu reći da sam sad i časnik, ja policije, zato sam i vaš kolega. Mislim da je to sad po novom poručnik. Gledajući i u samom gradu Petrinji, gledajući na stvaranje prve linije bojišnice, evo, to je nešto posebno. Evo, sad ste prva linija sigurnosti grada, države, županije. Evo, to je ono što je hrvatska policija i što u ovom trenutku možemo, evo, i uz duboko poštovanje prije svega naših prijatelja, naših suboraca koji danas nema ovdje, kojima moramo odati uvijek počast, pijatet. Oni su bili ti, upravo iz tog pričuvnog sastava policije. Znamo da i dalje ide jedan naporan posao koji isto ima određene žrtve i napore i da sigurno bi u budućnosti trebali vi svoja, neću reći prava, ali one vrijednosti, stvarne vrijednosti bi i kroz ovo naše druženje trebala biti jedna jasna poruka svima mlađim generacijama kako se je što stvaralo. Obično vrijeme prođe i sad kad se vidimo, a gdje si ti tamo, a šta sad ti. Međutim, tu smo mi, mi smo ti i to nam ne može niko uzeti. Znači, dio te povijesti, dio našeg učestvovanja i svega onoga što smo napravili u prošlosti i sada u kontinuitetu, ne znam, do današnjeg dana. Evo, to je nešto što stvarno je hvale vrijedno i ovo je minimum nekog, ajmo reći, simboličnog druženja, ali vrijednog pažnje za svakog pojedinca, za sve generacije koje moraju to znati za sva vremena. Evo, o događajima iz rata mogli bi pričati jako puno i o tome smo uvijek razgovarali, ali mislim da red veličina nikada nije bio upitan, da smo svi dali bez razmišljanja veliki dio svoje ljubavi i svoga osjećaja prema domovini koji se iskazao u datom trenutku gdje nismo kalkulirali. Znači, mi nismo u Domovinskom ratu imali kalkulator, imali smo samo jedan zajednički cilj. Evo, i u tom cilju smo na svu sreću uspjeli i mislim da to samo treba i javnost i u budućnosti graditi sve više i više sa ne manjim značajem, nego još većim značajem i sa još većim poštovanjem i mi kao ljudi i kao različite generacije sa poštovanjem, ali i svim ostali koji nas trebaju gledati kao jednu trajnu vrijednost koja je neizbrisiva u stvaranju domovine Hrvatske.